Mir spam. Pošto je već duboka jesen, svježi paprika ima u plasteniku. Ubrao sam nekoliko komada. Usput ubrah nekolika sitna paradajza. Paprike se mogu jesti u svježem stanju, mogu i pečene. Nekad omiljeno sezonsko jelo u mom selu su bile pržene paprike. Najprije se ispeku na ploči, ravnomjerno sa svih strana, a onda se ogule i eventualno očiste od peteljki i sjemenki. Lijenim domaćicama je to gnjavaža, pa ubace u posudu za prženje neoguljene paprike. Onda dodam ulje i so i stavim na ploču ili ringlu da se doprži ono što se nije ispeklo. Kad se sve lijepo uprži, dolijem mlijeko, malo veću količinu jer ću to udrobiti hljeb. Po želji mogu se dodati sir, kajmak i jaja ili pojedinačno bilo što od toga umjesto mlijeka. Gotovo je kad prokuva. Mir i ljubav.